Ja bih pozvao Maju Vučković da nam kaže svoje svjedočanstvo, njezino iskustvo da je ona trebala, odnosno liječnici su njezinoj majci savjetovali da pobaci, ali ona danas ovdje s nama. Je Maja? I ja sam jednom bila beba u majčinoj utrobi, za čiji život su liječnici smatrali da nije vrijedan življenja. Bila sam treća trudnoća svojim roditeljima od nas 5. Cijela majčina trudnoća je bila prožeta neizvjesnošću. Već sa samim prvim mobilnim krvarenjem liječnik je rekao majci da to njemu ne izgleda dobro, te da on misli da je krenuo spontani pobačaj i da to treba, kako je rekao, očistiti. Moja majka, bez obzira na tu bolnu informaciju koju se nikako nije nadala, je u svom srcu osjećala da to nije kraj i rekla je liječniku da joj pomogne ako može, ali da ne dopušta bilo kakav zahvat s njegove strane. Majčina odlučnost se pokazala ključnom u ovom trenutku. Ostala je neko vrijeme u bolnici, ispostavilo se da ima placentnu previju i uz to veliki bebin zastoj u razvoju. I drugo liječničko mišljenje je pokazalo kako se beba ne razvija, udovi, organi. I ovaj liječnik savjetuje prekid trudnoće i potvrđuje riječima da beba, i ako opstane, preživi, oni ne znaju na što će to dijete izgledati, ali eto, moraju poštivati njezinu odluku. Moja majka je na sreću mislila drugačije. U svom srcu je već s prvim bolnim utiscima o njezinoj bebi donijela beskompromisnu odluku, a to je da životu. Da meni bolesnoj ili zdravoj, živoj ili mrtvoj. Svjesna činjenice da niti ona, niti bilo koji liječnik ne smiju zauzimati stav suca i odlučivati o tome za čiji se život vrijedi boriti, a čiji ugasiti. Utjecaj njezine okoline tih dana je također bio sveden na kulturu smrti. Kamo god je krenula rekavši o trudnoći, svi su joj savjetovali pobačaj, nemajući razumijevanja za njezinu odluku. Stav o prekidu takve trudnoće se njima podrazumijevao, a još pritom govoreći kako već ima 2 djece kod kuće i što se uopće muči s tom 3. trudnoćom. Bile su glasne žene s kojima je majka radila, usput hvaleći se brojem svojih pobačaja. Prebirala je majka tih dana po krunici, koja je uvijek bila uz nju. Znam, bilo je mučno, ali kako kaže, nju i oca dijagnoze više nisu zanimale. Samo su čekali kraj trudnoće i vjerovali kako će sve biti dobro, dan po dan, nadajući se čudu. Majčina želja za ljubavlju, odricanjem, žrtvom i nebom urodila je plodom. Ja sam rođena kao potpuno zdrava beba, iako su svi bili protiv mene. Danas sam i sama majka 4 djece. Zahvalna Bogu na daru majčinstva. Zahvalna Bogu na daru majčinstva koje obogaćuje moj život i uči me odgovornošću, strpljenju i predanju. Sama činjenica da sam željena i ljubljena već u utrobi svoje majke, da sam važna, bila je predokus zdrave i sretne budućnosti. Hvala dragom Bogu i mojim roditeljima na njihovoj hrabrosti i praktičnom svjedočenju života, zaštićenoga, ljubljenoga i dragocjenog od njegova začeća. Hvala.